Dragi učenici, šestaši, dobar vam dan. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Moje ime je Marina Zlatarić i profesorica sam hrvatskog jezika i književnosti. Današnji sat posebno ćemo posvetiti glasu i zvukovima. Tema je dobrota u nama i oko nas. Slušat ćete radio igru Sretni princ Oskara Wilda. Poslušajte što se od vas na današnjem satu očekuje. Slušat ćete radio igru. Razlikovat ćete slušanje usmjereno na cjelovit sadržaj i njegovo razumijevanje i slušanje usmjereno na određene podatke i poruke. Sažimat ćete podatke o slušanome tekstu u bilješke i objašnjavati njihovo značenje. Kratko ćete izlagati na zadanu temu. Uočavat ćete etičku razinu književnog teksta i radio igre. Prepoznat ćete različite obrasce ponašanja likova. Objasnit ćete događaj u književnom tekstu i radio igri. Oblikovat ćete uratke u kojima će do izražaja doći kreativnost, originalnost i stvaralačko mišljenje na temelju jezičnih vještina. Istraživat ćete, eksperimentirati i slobodno raditi na temi koja vam je bliska. Snimit ćete kratke audio zapise. Uočavat ćete priču i likove kao temelje radio igre. Svakako za praćenje današnje video lekcije pripremite bilježnicu i pribor za pisanje. Video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste zapisali ili riješili zadani zadatak. Za početak za vas imam jedan jako neobičan zadatak. Ugasite sve što proizvodi bilo kakav zvuk. Poslušajte. Što čujete? Čujete tišinu. Možete li zaključiti da je tišina zvuk? Da, čujemo da nema nikakvih zvukova. Čujemo tišinu. Mnogi nas zvukovi okružuju, prirodni i oni koje smo umjetno stvorili. U medijima ih dijelimo u četiri grupe, a to su šumovi, na primjer zvukovi vjetra, koraka ptica, vlaka, valova, vrata, kihanja i svi ostali koji nas okružuju. Oni su najprirodniji zvuk u medijima. Govor, dijalog, razgovor dviju osoba ili više osoba i monolog, izlaganje jedne osobe. Glazba pojačava doživljaj, ima veliku ulogu u medijima, ali je najneprirodniji zvuk jer je umjetno stvorena. I tišina izaziva napetost i iščekivanje. A sada konačno krećemo u svijet zvukova. Poslušajte ulomak iz radio igre Sretni princ i napišite bilješke prema zadanim smjernicama. Radio igra je nastala prema dijelu Sretni princ Oskara Wilda. Radio igra je snimljena na Hrvatskoj radioteleviziji. Dio je emisije za djecu i mlade. Naravno, možete poslušati i cijelu radio igru. A ona traje 27 minuta i 23 sekunde. Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3)\q(x)\u(p)\q). Poslušajte ulomak radio igre Sretni princ od početka do 2 minute i 11 sekunde i zapišite bilješke. Navedite primjere načina naratorovog pripovjedačevog uvođenja u bajku. Što možete zaključiti u gradonačelniku s obzirom na njegov način govora? Objasnite na koji je način zvukovima dočaran postignut dojam suprotnosti između sretnoga princa i života u gradu. Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3)\q(x)\u(p)\q). Narator ističe suprotnosti. U bajku nas uvodi
zvukovima. Visoko iznad grada, kip sretnoga princa dočaravaju zvukovi crkuta ptica, a gradsku gužvu dolje dočarava žamor ljudi. Gradonačelnik govori umišljeno. Kip sretnoga princa je čista umjetnost. Ja sam ga postavio. Nije koristan kao vjetrokaz. Suprotno su naglasili zvukovi tijekom opisa. Gore, visoko iznad grada, kip sretnoga princa, čuje se crkot ptica. Dolje, gužva, čuje se žamor ljudi. Prisjetite se ulomka iz bajke Sretni princ Oscara Wilda i zapišite bilješke prema zadanim smjernicama. Izdvojite rečenice kojima se opisuje lastavićeva zaljubljenost i kako na to reagira trska. Uočite opisuju li se u ulomku zvukovi. Sretni princ, Oscar Wilde, ulomak. Jedne noći iznad grada prolijete jedan mali lastavić. Njegovi prijatelji otišli su u Egipat prije 6 tjedana, ali on bijaše zaostao za njima zato što se zaljubio u najljepšu trsku. Sreo ju je u rano proljeće, leteći niz rijeku za velikim žutim leptirom i njezin vitki stas toliko ga je privukao da je zaostao i obratio joj se. Hoćeš li da ti dam svoju ljubav? Pitao je lastavić, koji je volio odmah prijeći na bitno, a trska mu se duboko naklonila. Tako je počeo oblijetati oko nje, krilima dodirujući vodu i praveći male srebrne valove. Tako joj je udvarao i to je trajalo čitavo ljeto. Usporedite odgovore. Pisac opisuje kako se mali lastavić osjeća. Tako je počeo oblijetati oko nje, krilima dodirujući vodu i praveći male srebrne valove. Tako joj je udvarao i to je trajalo čitavo ljeto. Trska se lastaviću duboko naklonila. Zvuk u ulomku je samo pitanje maloga lastavića. Hoćeš li da ti dam svoju ljubav? Usporedite ulomke teksta, bajke i radio igre. Poslušajte radio igru od 2. minute i 11. sekunde do 3. minute i 46. sekunde. Zabilježite dijelove koji su isti i koji su različiti. Navedite, opišite trenutak, situaciju gdje započinju razlike između teksta bajke i teksta radio igre. Potkrijepite primjerima. Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3QXUPQ) veliko Q. Usporedite odgovore. Početak ulomka bajke i dijela radio igre je isti. Govori o razlogu ostanka maloga lastavića. Razlike započinju kada se mali lastavić susreće s trskom. Čuje se razgovor maloga lastavića i trske. Zatim patke, klepetanje krila ptica, fučkanje i glazba. U radio igri se radnja, događaj i odnosi među likovima prenose različitim zvukovima. Lastavić govori ushićeno. Trska govori umiljato. Čuju se zvukovi uz rijeku, posebno pataka. Poslušajte ulomak iz radio igre Sretni princ. Od 3. minute i 46. sekunde do 5. minute i 35. sekunde i napišite bilješke. Opišite raspoloženje maloga lastavića tijekom ljeta. Opišite raspoloženje trske tijekom ljeta. Navedite zvukove koje ste čuli, a potvrđuju vaš zaključak. Objasnite što malom lastaviću i trski donosi jesen. Uočite kako se osjeća. Izdvojite jedan primjer. Uočite kako se trska ponaša. Izdvojite primjer.
Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3q(q). Usporedite odgovore. Mali Lastavić je zaljubljen i sretan. Trska je sretna i ushićena. Čuje se zvuk smijanja i uživanja. Jesen donosi rastanak. Mali Lastavić je usamljen i uvrijeđen. Nije uopće razgovorljiva. Trska odbija maloga Lastavića. Ja ti posljednji put odgovaram. Neću. Poslušajte ulomak iz radio igre od 5. minute i 37. sekunde do 7. minute i 55. sekunde i napišite bilješke. Uočite kojim zvukom je naglašen dug i naporan put maloga Lastavića. Opišite što je obilježilo prvi susret maloga Lastavića i sretnoga princa. Navedite koji se zvuk ponavlja. Zašto? Usporedite odgovore. Dug i naporan put maloga Lastavića naglašen je zvukom teškoga disanja. Prvi susret maloga Lastavića i sretnoga princa obilježilo je iznenađenje maloga Lastavića zbog plača sretnoga princa. Ponavlja se zvuk kapanja suza, a on naglašava tugu sretnoga princa. Poslušajte ulomak iz radio igre od 9. minute i 9. sekunde do 11. minute i 37. sekunde i napišite bilješke. Objasnite kako rečenice izgovara sretni princ. Opišite što želi postići. Izdvojite jedan primjer. Objasnite kako rečenice izgovara mali Lastavić. Opišite što želi postići. Izdvojite jedan primjer. Navedite i ostale zvukove koje ste osim razgovora čuli. Uočite kada se ti zvukovi pojavljuju. Izdvojite jedan primjer. Navedite što možete zaključiti o sretnome princu, a o malome Lastaviću. Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3q(q). Usporedite odgovore. Sretni princ rečenice izgovara uvjerljivo i ozbiljno. Želi nagovoriti maloga Lastavića da pomogne majci i djetetu. Dječak je žedan, majka tužna, Lastaviću. Mali Lastavić riječi izgovara s negodovanjem. Želi se izvući. Pa ne znam, čekaju me moji u Egiptu, nemam baš sad vremena za skitnju. Zvukovi koji se pojavljuju. Plač djeteta, pjevanje majke, umirujuće riječi majke, uzdasi, teško disanje, klepetanje krila maloga Lastavića. Sretni princ je dobar, želi pomoći. Mali Lastavić na početku je nezainteresiran, a kasnije je dobar i pomaže. Pročitajte navedenu rečenicu iz bajke Mali princ i poslušajte kako ona zvuči u radio igri. Poslušajte radio igru od 19. minute i 21. sekunde do 19. minute i 40. sekunde. Zapišite svoja zapažanja. Procijenite je li riječ o istom događaju. Navedite razlike. Bajka Mali princ. Lastavić se zatim vrati princu. Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3q(q). Usporedite odgovore. Riječ je o istom događaju. Bajka donosi jednu rečenicu. Radio igra donosi razrađen duhoviti dijalog, način izgovora rečenica i različite zvukove. Poslušajte kako to izgleda. Bajka Sretni princ.
Lastavić se zatim vrati princu. Radio igra Sretni princ. Glasni uzvik, teško disanje i isprekidani govor maloga Lastavića. Di si kip? Sretni princ, već si se vratio? Mali Lastavić uspuhan proguta slinu i isprekidano odgovori. Pa uvijek se vratim. Sretni princ, uvijek poslije dobročinstva ti odeš negdje pa se tek onda vratiš. Mali Lastavić uvrijeđeno. E pa dobro, znaš šta, idući put ću otići u kavanu pa ćeš biti miran, ajde. Zvukovi koji se čuju su gužva u gradu i zvono crkve. Poslušajte ulomak iz radio igre od 22. minute i 28. sekunde do 24. minute i napišite bilješke. Navedite zvukove koje ste, osim govora, čuli. Opišite kako su oni pridonijeli buđenju osjećaja kod vas. Objasnite kako je na vas djelovala glazba. Poveznica za radio igru glasi bit.ly(3q(q). Usporedite odgovore. Čuju se zvukovi vjetra, cvokotanje od zime, vježbanje, drhtanje, klepetanje krilima, drhtavi glas, cvokotanje od hladnoće. Probudili su suosjećanje s malim Lastavićem. Glazba je u početku glasna, a zatim se stišava, prati sudbinu maloga Lastavića. Razmislite i zaključite. Koje su karakteristike radio igre? Pored tvrdnje s kojom se slažete, stavite znak smajlića. Pored tvrdnje s kojom se ne slažete, stavite znak X. Radio igra je ista kao književno djelo. X. Radio igra je bogata različitim zvukovima. Smajlić. U radio igri razrađeni su dijalozi i uloge. Smajlić. Za radio igru nije važan dobar glumac. X. Glazba u radio igri prati događaje i pojačava doživljaj. Smajlić. Iako je nastala prema književnom djelu, radio igra je novo, originalno, izvorno, umjetničko djelo. Naravno, smajlić. Prisjetite se i zaključite. Često na satu čitate tekstove koji su podijeljeni po ulogama. Takav tekst nazivamo dramski tekst. Uočite što povezuje dramski tekst i radio igru. Povezuju ih lica, glumci i govor, dijalog i monolog. Zaključite je li i radio igra dramski tekst. Odgovor je naravno da. Zaključite i zapišite. Dramatizacija je pretvorba književnog teksta u dramski. Osim za izvođenje na pozornici, dramski tekst namijenjen je i za snimanje radio igre. Procijenite svoje današnje zalaganje na satu. Pored tvrdnje s kojom se slažete, upišite 10. Pored tvrdnje s kojom se ne slažete, upišite 5. Prvo, prepoznajem važnost zvukova u radio igri. Drugo, uočavam uvjerljivu i originalnu glumu u radio igri. Treće, uočavam sličnosti i razlike između teksta bajke i radio igre. Četvrto, razumijem izbor glazbe u radio igri. I peto, razumijem što je dramatizacija.
Nadam se da ste uživali u ovoj radio igri i da ćete s veseljem izabrati jedan od ponuđena tri zadatka, jer slijede zadaci za samostalni rad. Prvi zadatak. Izaberite jednu pjesmu u čitanci, osmislite i opišite zvukove koji će pratiti tekst. Drugi zadatak. Poslušajte zvukove oko sebe i pokušajte ih oponašati. Snimite svoje pokušaje i usporedite s prijateljima u razredu. Treći zadatak. Poslušajte cijelu radio igru Sretni princ i zapišite 10 zvukova koji su vam se najviše svidjeli. I tako, zvuk po zvuk i eto nas na kraju današnjega sata. Do nekog sljedećeg sata srdačno vas pozdravljam!